Na preglednom pravcu, kao i najčešće ovdje gdje bi MUP trebao kontrolirati brzinu, desila se prometna nesreća prije 15 minuta. Danas je 21.12.2018. godine. Pogledajte koliko je to prometno. Ne samo prometno, nego i vidljivi pravac, zabranjeno pretjecanje. I ovdje nikad policija nije bila. Najopasniji dio na Bajnicama. Kako se desila nesreća, koji su uzroci, nemam pojma. Da li je ko pretjecao, da li je sivo veliko auto udarilo u bočno koje je išlo na rikverc, ili je zaobilazilo, pitaj Boga, ne znam ništa. Za 4 minute je bila hitna koja je vjerojatno bila ovdje negdje u prolazu, brze ceste Split Omiš, a nakon 10 minuta 11 došla je hitna iza Omiša sa kolicima. Prema tome, policija, više poduzmite nešto da je ovdje bude kakvi znak zabrane, kao po strani, ono 50 na sat dozvoljeno, jer voziti